Zdravo! Na de, snov! Obični korakom, stupaj! Hrvatskim braniteljima čestitam jubilarnu 30. obljetnicu ustrojavanja prve gardijske brigade Hrvatske vojske. Govoriti da mi je čast ovdje govoriti je nešto što se podrazumijeva samo po sebi. Prije 30 godina teško je u stvari zamisliti onima koji tada nisu bili ovdje među nama šta je to značilo i kakav je to preokret u životima mladih ljudi, oni koji su se dragovoljno branili da jave Hrvatsku bio. Ponavljat ću ove riječi često. Hrvatska nikada nije dugovala toliko puno tako malom broju dobrih ljudi.